Večeras u Dnevniku donosimo. Spremna je i zimska služba Zagrebačke županije. Na današnji dan 1992. osnovana je 13. domobranska pukovnija. Volonterka Carpe Diema Amena Reda iz Egipta prezentirala rezultate svog rada. Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Svečano je potpisan ugovor o projektiranju i izvođenju radova izgradnje Centra za gospodarenje otpadom Babina Gora. Radi se o projektu financiranom iz europskih fondova koji je važan za Karlovačku, Ličko-senjsku županiju i Sisačko-moslavačku. Projekt se financira 90% sredstvima Europske unije i Fonda za zaštitu okoliša te 10% od lokalne zajednice. Vrijednost potpisanog ugovora je gotovo 333 milijuna 82 tisuće kuna. Svrha projekta Centar za gospodarenje otpadom je gospodarenje miješanim komunalnim otpadom Karlovačke županije, sjeveroistočnog dijela Ličko-senjske i zapadnog dijela Sisačko-moslavačke županije. Projekt uključuje dakle izgradnju centra na Babinoj Gori pokraj Karlovca i 4 pretovarne stanice, onu u Karlovcu, Slunju, Ogulinu i Podumu pokraj Otočca. Danas stupa na snagu Zakon o obveznoj zimskoj opremi na vozilima. Potrebno je imati zimske gume na motornim vozilima ili pak ljetne uz lance za snijeg u pripravnosti. U suprotnom, vozače, fizičke i pravne osobe čekaju kazne od 1000 do 1500 kuna. Zimska služba u Karlovcu je spremna, ali ove zime će sigurno biti problema zbog radova u gradu. Na gradilištima kojih je Karlovac pun, izvođači radova dužni su ceste održavati prohodnima pa i u zimskim uvjetima. A kako će im to polaziti za rukom, Karlovčani će vidjeti i doživjeti idućih mjeseci. Ove godine, za razliku od prošlih godina, imat ćemo problema sigurno s ovim radovima koje se izvode po cestama i oni se izvode i na aglomeraciji i na plinu, na ovom vrelovodu. I tu je dosta, bojim se da će tu biti dosta problema, tu su ostali i prekopi neki iza vrelovoda, ne samo po cestama nego i po nogostupima, i da će tam to sigurno, ja ne vjerujem da će se to stići sanirati do snijega. Nadam se doći, ne znam niko izvodi radove, ali nadam se da hoće što više, ne samo na cestama, nego i na nogostupima, i to će dosta otežati radove. I Zagrebačka županija je predstavila izvedbeni program radova održavanja državnih, županijskih i lokalnih cesta na području županije u nadolazećem zimskom razdoblju. Stožer zimske službe Zagrebačke županije započinje sa radom 15. studenog 2022. do 15. travnja 2023. Njihov posao obuhvaća više od 1200 km županijskih i lokalnih cesta, te bi taj posao u potpunosti obavljen vrijedio oko 18 milijuna kuna. Istaknuto je da je zimska služba spremna za početak rada. Uloženo je 18 milijuna kuna u ovaj posao, što je 3 milijuna više u odnosu na prošlu godinu. Želi se osigurati sigurnost građana i nesmetano funkcioniranje prometa. Tu dužnost će obavljati županijske ceste Zagrebačke županije. Kad pričamo o tome, znači govorimo o održavanju preko 1200 km županijskih i lokalnih cesta. I govorimo o poslu koji, kad bi bio u potpunosti obavljen, bi vrijedio 18 milijuna kuna. Ako gledamo na lanjsku godinu, to je 3 milijuna kuna više u odnosu na lani. Međutim, nismo tu svi skupa dvojili. Naglašava da je spremno 28 timova, te da je na raspolaganju 5000 tona soli i 5000 kubika sipine. Novitet ove godine je da će se u nizinskim područjima koristiti sol kako bi se izbjegnuo trošak sanacije nakon završetka zimske službe. Ono što mogu kazati je da je zimska služba Zagrebačke županije spremna za obavljanje svojih poslova u zimskom periodu. Dakle, 28 timova, osigurali smo 5 tona soli i 5000 tona soli, 5000 kubika sipine.
Predstavnik prometa policije, Policijske uprave Zagrebačke, ustvrdio je da će obaviti pregled vozila zimske službe Zagrebačke županije i apelirao na vozače da poštuju prometne propise u skladu sa zimskim uvjetima na cestama. Znači, ovim putem apeliram na sve vozače da poštuju prometne propise, da tijekom ove zimske sezone prilagode brzinu kretanja na cestama, da imaju zimsku opremu svu propisanu i u zimskim uvjetima naravno zimske gume da koriste i svu opremu koja se traži za zimske uvjete i zimsku sezonu. Zimska služba Zagrebačke županije spremno dočekuje zimsku sezonu. Osiguran je dovoljan broj vozila i tehničke opreme. U suradnji sa prometnom policijom, Policijska uprava Zagrebačka mole građane da se pridržavaju propisa i uvjeta na cestama. Na današnji dan 1992. osnovana je 13. domobranska pukovnija. Tim su povodom položeni vijenci i upaljene svijeće za poginule i nestale hrvatske branitelje kod spomenika na Trgu hrvatskih branitelja. Obilježavanje 30. godišnjice osnutka 13. domobranska pukovnija završila je danas, baš na dan kada je službeno ustrojena 1992. odavanjem počasti svojim poginulim pripadnicima. Završnica je to obilježavanja započetog prošli tjedan, kazao je Ivica Sečen, nekadašnji pripadnik 13. domobranske pukovnije. Sama pukovnija imala 36 poginulih pripadnika, ali u popisu poginulih vodimo i pripadnike narodne zaštite i pripadnike prve samostalne domobranske bojne, koja je inače ušla u sastav 13. domobranske pukovnije, tako da imamo ukupno 76 poginulih na popisu naše pukovnije. Kroz pukovniju je prošlo 3158 vojnika, svi iz Karlovačke županije. Branila je 40 km Karlovačke bojišnice, a djelovala do 30. lipnja 1995. Osnovana je na današnji dan 92. Mi obilježavamo 15. studenoga. Inače, pukovnija je počela raditi 1. studenoga, ali do 15. je zapovjednik, gospodin Mile Lulić, trebao oformiti zapovjedništvo bojne i 15. znači na današnji dan, pre 30 godina, on je dao prijavak zapovjedniku zbornog područja da je pukovnija potpuno operativno spremna za borbena djelovanja. I zbog toga taj dan uzimamo kao dan pukovnije. Sečen je jedan od autora monografije o 13. domobranskoj pukovniji predstavljene u petak. Zadovoljni smo, napravili smo najbolje što smo mogli, kazao je, unatoč problemima. Broj 18 ljudi koji su radili na knjizi, premali je broj za ukupan broj pripadnika. Tražili smo, molili smo, ali baš podrška nije ovoga. Zapravo, podrška nam je izostala. Niste imali podršku ni od ministarstva kad ste tražili svoju arhivu? To je posebna priča. Mislim, tragedija da ti tvoje ministarstvo ne dozvoli uvod u arhivu, u onu arhivu koju si ti sam njima predao. Tako da, ali dobro, to što je, tako, s tim se moramo pomiriti. Vjerujemo da će ukupni dojam o knjizi biti pozitivan. Svi detalji svakom nek bude na dušu. Prigovor nek bude na dušu. U Karlovac je stigla putujuća izložba Euro na kotačima. Riječ je o posebnom edukativnom projektu u sklopu informativne kampanje za zamjenu hrvatske kune eurom koju provode vlada i Hrvatska narodna banka uz sufinanciranje Europske unije. Euro na kotačima stigao je i u Karlovac. Leci, prospekti, novčanice, virtualna trgovina, interaktivne igre. Sve to te informacije o prelasku na novu valutu građanima je dostupno zahvaljujući ovom projektu vlade i Hrvatske narodne banke. Vesna Krukšenk iz HNB-a pojašnjava da građani mogu dobiti i odgovore na sva pitanja koja imaju. Prikazujem im u stvari koje su važni datumi, koje su važne informacije, zaštitna obilježja euronovčanica. Potičemo građane da se informiraju o izgledu eurokovanica koje znamo imaju zajedničku stranu i nacionalnu stranu, pa kao što Hrvatska ima svoje simbole na nacionalnoj strani eurokovanica, isto tako sve države europodručja imaju svoje simbole koje su na njihovim nacionalnim stranama eurokovanica.
poreza. To je važno jer od 1. siječnja u novčaniku vašem ili mojem može se naći i euro kovanica iz Belgije, Luksemburga ili možda Italije, ali ono što građani trebaju biti smireni i znati da euro kovanice mogu koristiti u cijelom europodručju, a to je naravno i za Hrvatsku važno kao turističku destinaciju, jer na način da će turistima olakšati dolazak u Hrvatsku i boravak ovdje bez razmišljanja o tome gdje će zamijeniti svoje kune, hoće li im ostati koja kuna pri izlasku iz zemlje itd. A isto to vrijedi i za nas, za naše građane, znači moći će i u vrlo kratkom roku reći aha, ok, moram nešto odraditi u Italiji ili u Austriji, a neće morati voditi računa jer će u stvari eure već imati i na svom računu u banci i u novčaniku. Putujuća izložba Euro na kotačima obići će 27 gradova u zemlji. Krenula je iz Vukovara, a Karlovac je 13. grad u kojem je, kazao je koordinator projekta Dražen Nikolić. Još sutra u Radićevoj kod Žabe Karlovčani mogu doznati o euru što god ih zanima, pa i sasvim praktične stvari. Idemo prema vrlo pragmatičnim stvarima od toga šta će biti s vašim mirovinama, kako ćete ih primati, šta će biti s vašim novcima i nastavimo smanjiti troškove života građanima kroz ukazivanje da ne mijenjaju sad po svaku cijenu prije nove godine jer im je najisplativije da pričekaju da se to automatski desi 1. siječnja i cijelu sljedeću godinu sve banke su, sve mjenjačnice, sve pošte, sve fine, sve financijske ustanove u Hrvatskoj su dužne to raditi po fiksnom tečaju bez naknada. Onaj tko zaračunava drugačiji tečaj i naplaćuje naknade, to postaje protuzakoniti čin tijekom cijele sljedeće godine. Dakle, na taj način želimo zaštititi građane od toga da zbog teškoća u prilasku i preračunavanju u glavi s jedne na drugu valutu ih netko ošteti. Na izložbi Karlovčani mogu saznati zanimljive informacije, okušati se u multimedijalnoj kupnji, kvizu, a Miroslav Colnar ocijenio je ovu izložbu iznimno korisnom. Dosta sam putovao, pa svugdje menjaj kune, pa te svi menjačnice izvaraju. Ovo ideš, kupiš, gdje ideš i biće lakše za sve nas. Građanima u snalaženju na izložbi pomažu studenti ekonomije. Ovaj je projekt ocijenio je jedan od njih, Lovro Seki, dobar i za građane i za studente. I mislim da je odlična prilika kako za nas studente, jel da steknemo neko iskustvo, a tako i za naše građane da dođu i eto da ih mi studenti malo educiramo oko samog procesa uvođenja eura i time riješimo možda neke probleme koje imaju. Što ih je najčešće do sada zanimalo? Šta su vas pitali? Pa uglavnom ove... Nisu se igrali. Pa igrali su se isto, uglavnom ove datume već onako svi dosta dobro znaju. Zanimali ih je recimo ovi izgledi novčanica i kovanica, onda neka pitanja, ne znam, oko onih paketa koji će se moći kupiti od 1.12. paketa kovanica, jel? I ne znam, bilo im je zanimljivo također ova povijest u euru, turizam, jel, dakle iz kojih zemalja nam dolaze ljudi, tako da dosta im je zanimljivo, da ima dosta dobrih stvari. Dobro, a na tim vašim nagradnim igrama ne dobivaju eure, nego šta? Nažalost ne dobivaju eure, dobivaju se majice, privjesci, loptice i tako slično, čokoladice, to je ovim klincima dosta zanimljivo, da. Ovaj mjesec Hrvatski crveni križ, Gradsko društvo Crvenog križa Karlovac, organizira 4 akcije dobrovoljnog darivanja krvi. Jučer prije podne održana je prva u upravi Šuma Karlovac, druga je bila danas u Župi Banija, treća je sutra u prostorijama Gradskog društva Crvenog križa Karlovac od 12 do 18, kao i četvrta u četvrtak od 9 do 15 sati. Udruga za zaštitu potrošača Korana iz Karlovca provodi novi projekt kojeg financira Karlovačka županija. Predstavila ga je predsjednica udruge Marina Novaković-Matanić. Informiranje potrošača novi je projekt udruge za zaštitu potrošača Korana. Njime žele podići svijest potrošača o njihovim pravima, o kojima i dalje vrlo malo znaju usprkos tome što su informacije dostupne na svakom koraku.
Riječ je zapravo o edukaciji potrošača o njihovim pravima, odnosno o podizanju razine prava samih potrošača. Ja moram reći da projekt nije samo na području grada Karlovca, nego se on provodi i u ostalim zapravo gradovima u našoj županiji, tako da bi što više broj potrošača obuhvatio. Nadamo se da nakon ovog projekta će građani se i više obraćati i ostvarivati svoja prava, što nama kao udruzi, ali isto tako i prilikom kupovanja proizvoda određenim zapravo i trgovcima. Niz je problema i tema s kojima se potrošači obraćaju Karlovačkoj potrošačkoj udruzi, no neki su ipak češći od ostalih. Svakako je to riječ o telekomunikacijama, tu imamo stvarno najveći broj pritužbi. Iz dana u dan ljudi zovu, misle da su prevareni prilikom sklapanja njihovih ugovora. Onda imamo riječi o starije populaciji koji putem telefona sklapaju ugovore i nakon određenog razdoblja shvate da oni to nisu htjeli, odnosno da nisu zadovoljni sa određenim paketom. Tu treba biti jako oprezan, jer jednom kad pišete ugovor, ako je protekao rok zapravo to je reklamacije, vi ćete imati sklopljen ugovor na godinu, dvije, ovisno koliko ste ga i sklopili. Nakon toga je riječ o povratu proizvoda, ono što ljude često buni je ono kad vi kupite u trgovini, vi nemate pravo na povrat novaca. Nakon 14 dana imate pravo uzeti nešto drugo u protuvrijednosti tih novaca. To ne znači da neki trgovački centri ne izlaze u susret potrošačima i ne daju povrat novaca, i to je ono što zbunjuje građane, ali kad kupujete putem online zapravo onda imate u roku 14 dana i pravo na povrat novaca. Rast cijena energenata, ali i svega ostalog, inflacija od 12%, sve to također je dovelo do problema s kojima se potrošači susreću. Jedan od većih izazova su kamatne stope, koje ako nisu fiksne, rastu. Pozivam potrošače, oni koji nemaju fiksne svoje kamate na kredite, da odu u banke, da probaju regulirati taj status, jer zapravo nas očekuje još jedna godina neizvjesna. Em je energetska kriza, em će biti na financijskom polju jako teško građanima. Inflacija nosi svoje, kreditima će cijena rasti, isto tako njihove anuiteti, odnosno raste će im svakako rasti. Tako da u ovom trenutku je jako poželjno imati fiksnu kamatu na kredite. Udruga za zaštitu potrošača Korana svakodnevno prima 30 do 50 poziva dnevno. Dio njih uspješno rješava, a često se dogodi da moraju i sami potrošačima reći da nisu u pravu. Mi smo jedna od rijetkih zapravo udruga u Republici Hrvatskoj koja se građanima javlja na telefon, to nije dobro. Nama je bilo jako dobro da ima jako puno udruga koje žele izaći u susret. Ima udruga potrošači koje provode projekte, koje provode kvalitetno, ali jako malo ih se zapravo odlučuje na direktan rad sa građanima. Građanima treba poziv, treba im pravni savjet i određenim ljudima ono što mi zapravo, ja ću reći, ne smijemo raditi je pisanje upravo pritužbi i žalbi, ali kada dođe neko koje, mislim, starije životne dobe koji nema kompjuter doma, a imate određene i trgovce i telekomunikacijske zapravo paretere koji isključivo traže žalbe da se putem maila pišu, kako da mi sad ne izađemo zapravo u susret takvim građanima, s te strane mi njima izlazimo u susret. Novaković Matanić podsjeća da kako do prevara potrošača ne bi dolazilo, jako je važno financijsko opismenjavanje koje kao udruga planiraju početi provoditi prvenstveno u školama. Nakon 10 mjeseci boravka u Karlovcu i volontiranja u udruzi Carpe Diem putem programa Europskih snaga solidarnosti, volonterka Amena Reda iz Egipta prezentirala je rezultate svog rada. Amena je radila s korisnicima azila iz Sirije te je provela istraživanje o izazovima i mogućnostima njihovog uključivanja u društvo. Volonterka Europskih snaga solidarnosti iz Egipta u Karlovcu je provela 10 mjeseci. Ime joj je Amena, ima 22 godine i dolazi iz Kaira. Udruga Carpe Diem svake godine povezuje mlade iz cijeloga svijeta i omogućuje im volontiranje u Karlovcu. Like our project was mainly about non-formal education and like doing workshops with the women, also like about integration generally because you know as it's like a two-way process, so we also managed. Naš je projekt bio usmjeren na provođenje radionica sa ženama i omogućavanje bolje integracije u društvo. Surađivali smo s lokalnom zajednicom, recimo u školama smo razgovarali o društvenoj integraciji i problemima s kojima se suočavaju izbjeglice. Sa ženama smo provodili radionice o mentalnom zdravlju i kulturnom nasljeđu. Workshops about you know like mental health cultural celebrations and also like some events with the local community so they can get to meet each other. Kroz Amenin projekt uključivanja izbjeglica u lokalnu zajednicu bilo je obuhvaćeno 6 Sirijka, tražiteljica azila.
I think it was good. Like it's quite, you know, like weird to like declare what was like the feedback, but I think like we mislim da je povratna informacija dobra. Mislim da smo uspjeli napraviti dobar posao. Karlovac sam odabrala zato što sam htjela doći u Hrvatsku i ovdje su programi smještaja. Htjela sam to upoznati. U Egiptu također imamo takve programe, pa sam htjela vidjeti razliku. And also because it had that resettlement program, so I wanted to see the other side of resettlement because in Egypt when I was working with refugees, so we have people pre-resettlement. Carpe Diem je s europskim snagama solidarnosti počeo suradnju 2014. godine i od tada redovito godišnje dolazi troje volontera u Karlovac. Budući da je Amena iz Egipta, malo duže je trajao njen dolazak jer se trebalo osigurati boravišna dozvola, odnosno vizu isposlovat, tako da evo ona umjesto 12-10 mjeseci. Njeni zadaci su uključivali, znači projekt koji se zove Activity for Inclusion, Youth Center and Info Youth Center. Njen dio aktivnosti je bio vezan za korisnike azila u Karlovcu, dakle Sirijci koji su s nama ovdje već 3 godine i naglasak je bio u stvari na radu sa ženama. Program uključivanja stranih volontera doprinosi razvoju udruge Carpe Diem i lokalne zajednice, a prednosti imaju i sami volonteri. U stvari nekako zadatak da potičemo i druge organizacije civilnog društva da uključuju strane volontere. Naravno ovdje te organizacije ne moraju biti organizacije koje se bave s mladima, dovoljno da imaju svoje volonterske aktivnosti, volonterske programe i svakako bi preporučila svima jer to zaista obogaćuje rad i rad udruge i cijeli tim koji radi u udruzi. Razvija se nekakva interkulturalnost, uči se o novim kulturama, a također isto jako korisno i za samog volontera koji dolazi, jer eto, to je njemu jedan novi korak u životu. Uči se samostalnosti, uči mnoge druge stvari i u stvari nakon tih godinu dana odlazi kao druga osoba. Amena se u Egipat vraća sutra, a uz kovčeg sa odjećom odlazi i sa lijepim uspomenama i novim poznanstvima koje je stekla za svog boravka u Karlovcu. U gimnaziji Karlovac djeluje debatni klub. Učenici se na svojim susretima, a u sklopu navedenog, bave temama koje su u našem društvu još uvijek kontroverzne, dvojbene i upitne, no nadasve zanimljive. Cilj je razvijati toleranciju, a istodobno u praksi učiti o građanskim pravima. Pa, u pravilu nalazimo se jednom tjedno. Ideja je zapravo okupiti učenike koji su zainteresirani za raspravu općenito, ali zapravo upoznati se sa nekakvim problemima u društvu. I tako da između ostalog ne samo da se nalazimo u školi, pa međusobno raspravljamo, nego sudjelujemo sa mnogobrojnim udrugama u gradu Karlovcu, pa čak i šire, pa raspravljamo o problemima što nedostaje mladima ponajviše u gradu Karlovcu, pa i u Republici Hrvatskoj, pa pokušavamo naći nekakve konstruktivne ideje i kritike zapravo kako pridonijeti kvaliteti života mladih u gradu Karlovcu. Nastavu vjeronauka pohađa sve manje učenika. Dio generacije ne upiše vjeronauk, pa se onda razredi moraju spajati u jedan. S takvom se situacijom suočava i Karlovačka gimnazija. Učenika na vjeronauku je manje, ali to vjeroučitelji smatraju normalnim, odnosno i prije se događalo da se ponekad više, a ponekad manje upiše ta nastava. Trenutno u gimnaziji vjeronauk pohađa 65% učenika. Zašto se to događa? A vjeronauk je možda jedan od predmeta koji, znači sociokulturna situacija društva najviše utječe na njega. Mi smo već dio Europske unije neko vrijeme, pa možemo reći da i kopiramo trendove iz Europe. Recimo to je pojačana sekularizacija, smanjenje možda te institucionalne religioznosti. Recimo primjetno je da kod mlađe generacije više nije religija sastavni dio njihovog identiteta, nego je to jedna od mogućih ponuda. Tako da se i vjeronauk sad mora, možemo reći, prilagoditi toj situaciji i on postaje samo jedna od ponuda na tržištu. Dok možda prije 10-15 godina nekako je i obitelj očekivala od učenika, ako su Hrvati, znači to se povezivalo nekako sa i nacionalnom identitetom, da pohađa vjeronauk. Sad, pogotovo u srednjoj školi, to je slobodan odabir učenika. U gradskoj knjižnici održano je nedugo predavanje za sve odgajatelje i ljude koji rade s djecom na temu odstupanja jezično-govornog razvoja, kada i kako reagirati, koje je održala logopedica Bojana Knežević.
Suvak Karlovac već 5 godina surađuje s knjižnicom pružajući besplatna predavanja, a samim tim i edukacije za svu zainteresiranu javnost. S ovakvim aktivnostima je na raspolaganju i školama i vrtićima, a edukativnih predavanja neće nedostajati i sljedeće godine. S knjižnicom smo povezani, mi smo svake godine stalno nešto drugo još se organizira i za potrebe gradskih službi, grada, vrtića, tu smo. Prevladavat će oblačno s kišom, ponegdje i obilnijom, uglavnom u krajevima uz Jadran te na Jadranu gdje su mogući i pljuskovi s grmljavinom. Prema kraju dana na zapadu prestanak kiše, mjestimice moguće i razvedravanje. U noći i ujutro ponegdje u unutrašnjosti magla, vjetar slab do umjeren jugozapadni i južni, popodne sjeverni i sjeverozapadni. Na Jadranu slabo i umjereno, mjestimice i jako jugo, okretaće na jugozapadnjak i sjeverozapadnjak, a navečer na sjevernom dijelu bura. Temperatura u unutrašnjosti uglavnom od 7 do 12, na Jadranu između 13 i 18 stupnjeva. U većem dijelu zemlje kolnici će biti mokri i skliski od kiše. Na cestama u unutrašnjosti može biti magle. U poslijepodnevnim i večernjim satima zbog jakog vjetra moguća su ograničenja za pojedine skupine vozila na cestama podno Velebita. Pojačan promet očekujemo na gradskim prometnicama i obilaznicama, a vožnja u koloni uz zastoje moguća je na dionicama cesta gdje su u tijeku radovi. Vozačima savjetuju iz HAK-a da prilagode brzinu i način vožnje uvjetima na cestama. Na graničnim prijelazima Bregana, Macelj, Tovarnik i Bajakovo bit će pojačan promet teretnih vozila, dok povremeno pojačan promet osobnih vozila očekujemo na pojedinim graničnim prijelazima sa Slovenijom i Bosnom i Hercegovinom. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti i doviđenja.